Stvaranje lijepih dizajna namještaja još je vrijednije kada ih možete podijeliti i uključiti druge u kreativni proces. EasyForm Studio donosi snažne mogućnosti web objave, koje vam omogućuju da svoje dizajne izložite i prilagodite online. Za pripremu projekta za interakciju na webu, najprije organizirajte materijale u grupe. Materijal svake ploče može pripadati jednoj od 5 grupa ili nijednoj. Ako ploča nije dodijeljena nijednoj grupi, korisnici na webu neće moći mijenjati njezin materijal. Za interaktivne elemente, dodijelite ploče grupama poput Front 1, Front 2 i tako dalje. Možete prilagoditi kako će se svaka grupa prikazivati na webu, primjerice gornje fronte ili donje fronte. Te će oznake biti vidljive korisnicima dok online mijenjaju materijale. Prije objave možete imenovati projekt. Odaberite bilo koji naziv koji odgovara vašem dizajnu. Također možete kontrolirati razinu interaktivnosti dostupnu u online modelu. Ako omogućite animacije, korisnici mogu otvarati i zatvarati vrata i ladice ormarića klikom na ikone. Ako ste koristili EFS Lite, korisnici mogu simulirati promjene rasvjete paljenjem i gašenjem svjetala. Omogućavanjem odabira materijala dopuštate korisnicima da mijenjaju izgled vašeg dizajna. Kad je sve spremno, spremite svoj rad i kliknite Publish. Vaš će model zatim biti dostupan online putem jedinstvene poveznice, URL, koju možete podijeliti s klijentima, kolegama ili proizvođačima. Time zaključujemo naš osnovni vodič. Za više inspiracije i praktičnih uputa istražite naš serijal How To, gdje redovito dodajemo projekte s uputama korak po korak i korisnim savjetima. Hvala na gledanju i veselimo se vašim kreativnim projektima.